U selu Koprivna, nadomak Modriče, vjerni narod okuplja najstariji pravoslavni hram na Trepavi, čiji ljetopis čuva istoriju dugu čak 150 godina. Ovu divnu priču donosi nam naša koleginica Vesna Vukmirović. U zaseoku Velika rijeka u Koprivni kod Modriče prije 150 godina sagrađen je hram Vaznesenja Gospodnjeg, koji je po svjedočenju koji mještani prenose sa koljena na koljeno izgradio Stajo Stajić, koji je odlučio da izgradi crkvu veću nego što je bilo dozvoljeno od turskih vlasti. Pre ove crkve je bila ranije jedna brvnara, pa ona služila kako je mogla. Onda 1870. godine počet ovaj hram i završen je 1874. godine, znači sad se tačno navršava 150 godina od njegovog osvećenja, od kada je on počeo da liturgiše kao sveti hram. Treba pomenuti još jednu interesantnu stvar koja se vezuje za istoriju ovog manastira, ove crkve. To je u stvari da je jedan neki knez ovde iz Stajo, da, bio toliko, kako da kažem, revnostan za crkvu, da je rekao, Turci bili dali neke mere koje može, po kojima može crkva se napraviti. On je rekao, to je za nas malo, moramo mi napraviti to veće. Svu krivicu preuzeo na sebe. Kad su napravili veću crkvu nego što je to bilo predviđeno, onda on bio kasnije kažnjen i stavljen u okagije neke, dakle okovan. I praktično ostao posle nekoliko godina kada je bio tako okovan i ostao bez nogu. U nekom smislu je on mučenik toga hrama. Na obilježavanju 150 godina hrama okupio se veliki broj vjernika na služenju liturgije. Okupile su se sve generacije i sa svih strana svijeta. Je slučajno da mi je ovo najstarija crkva na ovome prostoru, razumijete? Znači da ljudi su stalno živjeli tu s crkvom i, kako da kažem, borili se za svetinje naše. Tako da dobro je, dobro je. Jedino šta je sad problem, kao uopšte generalno, da kažemo, ta naša manje kao atraktivno mjesto za neke ljude, da kažem, ljudi se sele iz takvih područja, razumete, iz tih naših, da kažemo, sela, okolnih, oko gradova i tako velikih. To je problem jedan opšti i tu je sad prosto mudrosti države i, ajde da kažemo, i crkve, kako ih zaustaviti. U hramu Vaznesenja Gospodnjeg svake nedelje i svakog većeg praznika obilježenog crvenim slovima se služi sveta liturgija. 150 godina je iza nas veliko razdoblje. Ljudi su ostali u crku svoju, ljudi su, evo i danas vidjeli se sami, okupili se oko svetoga hrama kako bi proslavili vijek i po najstarije hrama na Trebavi i u Posavini. Postojele su starije crkve, naravno, ali postojeća crkva sada nema starije nego što je ova naša crkva u Koprivni. Na ovim temeljima brvnare crkve, sagrađena je crkva, čak šta više, evo kad smo se pripremali za monografiju ove svetoga hrama, došli smo do podatka da 1851. godine u turskim defterima, koje smo dobili iz arhiva Istanbulu, postojao sveštenik na ovoj parohiji. Znači, to je 20 i nešto godina prije gradnje ove crkve je postojala parohija koju je službao sveštenik. Tu je bila osnovna škola podignuta 1858. godine, pored ovoga samoga Svetosavskog doma. Otac Jadranko kaže da je crkva uvijek bila i da će uvijek biti u svoj narod. Uvijek sa narodom i sa narodom vjerujućim koji dolaze u svete hramove. Crkva je dijela i dobro i zlo, pa nadam se da i u ovom vremenu u kojem mi se trenutno nalazimo, da će crkva biti uvijek u svoj narod i uvijek biti sa svojim narodom. Meni je drago što ste danas došli ovdje, ovo je za nas velika čast, mi smo se za ovo pripremali skoro dvije i nešto godine od monografije. Imali smo u ponedjeljak duhovno veče ovdje kod našeg svetog hrama, u srijedu smo imali, čitavu sedmicu u srijedu smo imali promociju monografije, ovdje smo imali u četvrtak dobrovoljno davanje krvi u našem svetom nastavnom hramu. Evo danas jubilej veliki i čitava ova sedmica i čitavo ovo vrijeme je nama posvećeno upravo tem sto velikom jubileju. Sabornost je svojstvena srpskom pravoslavnom rodu. I kad god je srpski narod bio sabran na svom svetosavskom putu i u vjeri, ma kako da su teška vremena, išao bi prema naprijed. Crkva u Koprivni nas sve zajedno uči da kad vjerujemo i u vjeri se okupljamo, vremenom samo postajemo snažniji i bolji ljudi.